Já achei na Vila. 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 Dom. Vila. Sai Dom. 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 Oh, invece bons, mon amici. Ok. Otišla je, nestala je. Izgubila sam staklenu cipelicu, ali moram biti kod kuće prije nego što će ona nestala. Oh, pogledaj, izgubila je staklenu cipelicu. Ja moram naći tu djevojku, moram je oženiti. Oh, kako sam samo lijep. Sljedeći dan. Ja sam tako tužna. Ja sam dobra vila. Ne vidimo te. Princ naših snova stigao je do kuće i bio je tako lijep. Ja sam tako lijep. Ah, ti si tako lijep! Znam, a vi ste tako ružne. Evo, ovdje imam staklenu cipelicu. Želite li ju probati? Ne, nije taman. Ma je taman je! Ne, nije! Je taman je! Ne, nije! Je svakako je taman! Ne, nije! Okej! Probaj i ti. Okej! Odlična je, odgovara. Oh, kako sam sretna! Oh, kako sam samo lijep. Oženit ću te. Okej. Ah, kako sam ljubavane! Ah, kako sam samo lijep. Ah, kako sam samo sretna. Oh, kako sam ja dobra vila. Svi znamo. I tako su dugo i sretno živjeli. Okej. Bravo!